U Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije stiglo novo cjepivo protiv COVID-a, preporuka je jedno cjepivo godišnje. MOST inzistira na zatvaranju županijskih centara za gospodarenje otpadom u Primorsko-goranskoj i Istarskoj županiji. Posjetili smo Riječku placu, prodavači kažu domaći kupci kupuju malo, stranci kupuju još manje. Malo nogometaši Rijeke okupili se uoči sezone u najboljem hrvatskom društvu. Vrijeme sutra iznad prosječno toplo, pretežno sunčano, ali ne posve stabilno. U Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije stiglo je novo cjepivo za koronavirus te preporuke za cijepljenje. Naime, u Hrvatskoj i brojnim drugim zemljama Europske unije unazad nekoliko tjedana zamjećuje se postupan porast broja oboljelih od COVID-19. Cijepljenje će se sada obavljati jednom godišnje. Cjepivo protiv COVID-a nam je dostupno, varijantno cjepivo protiv Omikrona, koje je sad za ovu sezonu došlo novo i u principu je ista preporuka kao za cjepivo protiv gripe, stari od 65, kroničari, trudnice, zdravstveni djelatnici, pogotovo oni koji rade sa osjetljivom populacijom. Jedna doza neovisno o tome da li se osoba prije ikad cijepila, da li je ikad preboljela. Cijepiti se može u Zavodu za javno zdravstvo ili po dogovoru u ordinacijama opće medicine. Broj zaraženih počeo je rasti s dolaskom ljeta i turista. Početkom lipnja bilo ih je tek 60-ak registriranih tjedno u Hrvatskoj, krajem lipnja 300-tinjak tjedno, a u srpnju broj zaraženih je rastao na preko 500. U kolovozu se broj registriranih oboljelih u Hrvatskoj kretao između 800 i 900 tjedno. Koronavirus je stalno među nama, cirkulira iz sezone u sezonu sa svojim fazama, ono, kad se digne, kad se spusti, sad evo trenutačno od kraja 6. mjeseca pratimo taj lagan porast oboljelih, s tim da sad zadnjih tjedan, dva imamo jedan lagani skok, evo od recimo što smo u početku ljeta imali 10-ak prijava tjedno, sad imamo prošli, pretprošli tjedan preko 100. Povećanje broja oboljelih predviđa se i u narednom periodu. Kad krene školska godina, kad krenu i malo hladniji dani, više se boravi u zatvorenom, više se družimo unutra i uvijek je to sezona kada kreću i druge respiratorne, da li viroze, da li bakterijske nekakve upale. Dakle, možemo očekivati da će biti povećanja, još će nam doći gripa. Evo koji su simptomi ovog soja koronavirusa. Simptomi su nespecifični, znači kao za svaku drugu virusnu nekakvu virozu, od curenja nosa, kašlja, grlobolje, nekakvog glavobolje, lošeg općeg stanja, dosta su blagi srećom i jednostavno kad je tako nešto ne može čovjek znati je li to COVID ili je nekakva druga respiratorna viroza. A postoje li pravila postupanja u slučaju pozitivnog nalaza? Pravilo je u biti da nema više pravila, nemamo izolacije kao takve službeno, ali kad je osoba bolesna, kao za svaku drugu bolest, treba ostati kući dok se simptomi ne povuku i dok se ne osjeća dobro. Testiranje na koronavirus više nije obavezno. Može ako želi da zna o čemu se radi, ali ako ih ne testira se postupiti kao za svaku drugu respiratornu bolest, malo odmoriti, biti doma, izbjegavati nekakve kontakte, pogotovo sa kroničarima i sa ljudima koji su slabijeg imuniteta i to je to. Osim COVID-a svakog ljeta, pa tako i ovog, pojavljuju se i druge bolesti. Kao svako ljeto imamo povećanje tih gastrointestinalnih tegoba, proljeva, povraćanja, tih nekakvih baš ljetnih viroza koje su vezane za probavne smetnje. A ove sezone smo imali nešto neobičajno povećan broj upala pluća, bilo virusnih, bilo bakterijskih. U Nastavnom zavodu stanovništvo se može cijepiti i protiv pneumokoka. Riječ je o jednokratnom cijepivu i doživotnoj zaštiti. Inače, kao i za druge bolesti, cijepljenje se preporuča osobama starijima od 65 godina, korisnicima i djelatnicima domova za starije te kroničnim bolesnicima. Ako je osoba cijepljena ili preboljela COVID-19, ova nova doza cijepiva preporučuje se najmanje 6 mjeseci nakon zadnje doze cijepiva ili nakon preboljenja. Županijski centar za gospodarenje otpadom Marišćina je ekološka bomba zbog koje građani pate i izloženi su brojnim zdravstvenim problemima. Istaknuli su Mostovci te dodali kako osnivači izdvajaju golema novčana sredstva zbog nefunkcioniranja sustava gospodarenja otpadom. Situacija na Marišćini je da ovaj centar uopće nije funkcionalan, ista situacija je i na Kaštijunu.
To je pokazala i revizija koja je bila državna revizija prije 2 godine koja je rekla da centar uopće nije ispunio svoje ciljeve. Prvenstveno ne onaj osnovni cilj za šta je namijenjena, to je da proizvodi gorivi otpad, nešto što se može plasirati na tržištu. Katalinić je istaknuo kako je u Marišćinu prošle godine ušla 81 tisuća tona komunalnog otpada, a na uporabu, odnosno spaljivanje, otišlo 5517 tona, što čini svega 6,8% od ulazne količine, a trebalo je biti 30%. Mi ne da nismo zaradili na tome što smo plasirali tih 5,5 tisuća tona, nego smo morali po toni platiti 194 eura da bi se spalio, što iznosi ukupno okruglo 1 milijun eura koje smo platili da bi se zbrinuo negdje taj otpad. Sustav nije uspostavljen niti u ostalim segmentima, nema sortirnice niti kompostane, upozorio je Katalinić. Ja bih krenuo prije od zdravlja, dakle zdravstvene posljedice prije svega. Čak da se i uklone pulmonološki aspekt, dakle to sve što ljudi udišu, pogotovo ovdje Viškovo i ovaj dio grada, dakle da ne spominjemo koji je tu zapravo stres ljudi koji žive ovdje, koji zatvaraju prozore, zatvaraju vrata. Ekološke jer se spaljuju korisne sirovine, a ekonomske jer umjesto da zarađujemo mi plaćamo spaljivanje, rekao je Troskot. Struka kaže da nešto ne valja, a onda politika, nacionalna, lokalna, u dvije dimenzije, ali, cijelo vrijeme gura nešto što ne valja. Pomalo Alan Fordovski. I čovjek se pita, dobro, ko je tu lud ili ipak su neki interesi posrijedi. Bio otpad treba ići u kompostane, trebamo aktivirati sortirnice, a država bi trebala poticati reciklažu. Županijski centri za gospodarenje otpadom su u potpunosti pogrešan koncept i to odmah treba zaustaviti. Imamo primjer Krka koji svjedoči da se može ako se hoće, zaključio je Miletić. Šarenilo boja i bogata ponuda riječke place kupcima je uvijek privlačna. I dalje prevladava ljeto, voće i povrće. No koliko se zapravo kupuje? Prosječan kupac... Troši realno 5 eura, 6 eura, tako, do 10. Pola dinje, jedan mali grozdić, 2 breskve, 1-2 banane ili 2 limuna ili tako. Je. Ljudi sve manje kupuju, manje novaca je, sve je skupo, pa je onda manja i potrošnja i potražnja. I dok domaći kupci kupuju malo, stranci kupuju još manje, kažu nam prodavači. Stranci ali oni tako kupuju sitno, kupuju komad, 2, tako, ništa previše, mislim nije im potrebno. Ljudi malo prošeću, kupe, vide šta imamo, šta je u ponudi. Ima puno turista? Ima jako puno, i dalje ima puno. A od kuda najviše? Pa ima Njemaca, ima nešto Talijana i Poljaka ima dosta. Strancima riječka placa, kažu, nije skupa. I think the prices are very reasonable. I really like it here. I don't have this at home in Scotland. Don't have the markets, the selection, the colours. Just like the selection's absolutely incredible. I want to live here with my partner. She's Croatian and I want to have this every day. I think it's absolutely amazing. Od domaćeg stanovništva pretežno kupuju stariji. Danas su uglavnom zastupljeni ovdje umirovljenici, oni nam nekako najviše vjeruju i najviše nam oni dolaze. Mlađi, vjerovatno oni idu u trgovačke centre i im je tako jednostavnije. Radno vrijeme tržnice nije prilagođeno mlađim ljudima pa je teško i obaviti kupnju, znači normalnim danima. 50 centi, mrkve, ne treba. Jako skupa tržnica. Ne dolazite svaki dan ovdje? Ne dolazim svaki dan, tu i tamo. Nažalost u centrima nisam našao salatu, što je čudno. Onda sam došao tu. Što ste kupili? Salatu. Po 6 eura. No comment. Lijepa je ponuda. Dobra. A cijene? Pa i cijene. A što ste kupili? Pa ja kupim voće, povrće, ribu, meso. Dolazite ovdje svaki dan? Pa skoro. Iako su vani još uvijek visoke temperature, neki građani razmišljaju o zimnici. Šljive za zimnicu, uglavnom tako malo breskve, nektarine i ovo sitno malo domaće grožđe. Evo jer je ono prihvatljiva cijena, 3 eura je kilo. Mislim i to je vjerovatno skupo, ali eto. Ali to je trenutno najjeftinije. Jeftino ili skupo, odlazak na placu tradicija je našeg kraja.
Vlada želi potaknuti vlasnike da svoje nekretnine stave u funkciju, bilo prodajom, bilo iznajmljivanjem, a to planira učiniti kroz novi krug porezne reforme. Prema najavama, gradovi i općine će ubuduće imati veću autonomiju u određivanju iznosa poreza na nekretnine. Neke stvari treba lokalno prenijeti, ovo sad ne znam što je ideja komunalnih redara koji će pratiti kao građevinska inspekcija i tako dalje. Tako i ovi porezi, ako će oni ići u smjeru tome, jer mi bolje znamo stanje na terenu, pitanje je samo koliko ćemo imati resursa. Da li imamo ljudi dovoljno koji će raditi komunalno redarstvu, ko će to provjeravati, na koji način i tako dalje. Ali kažem, sve sad načelni su razgovori u eteru, kad dobijemo za razmatranje, bit ćemo puno jasniji mi kao grad Pula što se nas tiče i poreza i nekretnina. Mi uskoro objavljujemo novu stambenu politiku, isto tako registar stanova, i mi u tom smjeru idemo i čekamo nacionalnu stambenu strategiju da možemo zapravo tu biti na istom valu ili onome što imamo posebno kao grad. Uvođenjem različitih poreznih stopa lokalne vlasti moći će prilagoditi poreze stanju na tržištu i specifičnim potrebama svojih zajednica. Imate ljudi koji zamljuju stan, odu ljeti negdje da bi mogli preživjeti cijelu godinu, imaju male mirovine. Znači, ljudi imaju smiješno žalosne male mirovine, ali imate i one koji evo nemaju što, pa onda iznajme dva stana uzgraditi, turisti smetaju susjedima od otpada, parkiranja, buke i tako dalje. Prema tome, stambene zgrade su za stanovanje, ali isto tako velim, dosta ljudi ne živi dobro i to je ono posljednja kap spasa da bi mogli opstati kroz cijelu godinu. Ipak stručnjaci upozoravaju da bi nepravilna provedba ove reforme mogla izazvati neočekivane posljedice, poput pada cijena nekretnina ili dodatnog pritiska na tržište najma. U Puli se trenutno plaća najveći iznos poreza na kuće za odmor koji iznosi 5 eura po kvadratu, a na otoku Krku 3,5 eura po kvadratu. Neslužbeno vlada će gornju granicu poreza na nekretnine podignuti na 10 eura po kvadratu. To znači na apartman od 50 kvadrata puta 10 eura, 500 eura godišnji porez na nekretnine plus 800 eura porez na iznajmljivanje. Znači, na jedan apartman od 50 kvadrata 1300 eura godišnje, što je stvarno previše u odnosu na sadašnje stanje i u odnosu na njihovu godišnju zaradu. To će izbiti još određeni iznos novaca iz našeg džepa uz sva ova poskupljenja koja su bila povećanje paušala i svih ostalih nameta koji su nam ranije bili određeni, tako da ovisi o veličini objekta, ne znam, vidjet ćemo, to je sve spušteno na jedinice lokalne samouprave koje, već čujem da je nekih 50 njih odlučilo maksimalno oporezovati iznajmljivače, tako da vidjet ćemo. Ova najavljena reforma već izaziva snažne reakcije i polemike. Kako će se situacija razvijati i koje će biti konačne posljedice, ostaje nam za vidjeti. Jama Baredine je krški fenomen i prvi speleološki lokalitet Istre, otvoren za posjete od 1995. godine. Smješten u zapadnom dijelu Istre kod Nove Vasi, između Poreča, Višnjana i Tara, samo 5 km od obale mora, okružena je arheološkim lokalitetima, historskim gradinama, antičkim vilama, srednjovjekovnim samostanima i očuvanim prirodnim krajolikom. Posebnost Jame Baredine je još jedna interesantna pojava, a to je jedna siga, Snješko, koji se spojio 1986. godine. To je jedinstven događaj koji se mogao, da smo mi vidjeli spajanje sige u jami, koji se mogu dogoditi 1000 godine prije ili kasnije. Što još reći? Reći da je jama nastala vapnencima. Vapnenci to su morski sedimenti, stari su oko 130 miliona godina. Ti sedimenti su se stvorili u moru, znači taloženje u moru. I kasnije kad se to kopno zdiglo, kad se more diglo, u stvari, to dno od mora se diglo na površinu, onda su počeli taj krški procesi i taj proces traje još dan danas, tako da jama se formira i dan danas. Evo sad ćemo ići polako dole, posjetit ćemo jamu do svoje dubine od 60 metara. Ste se pripremili dobro? Jama Baredine predstavlja jednu od najfascinantnijih prirodnih atrakcija Istre. Ova impresivna špilja poznata je po svojoj bogatoj unutarnjoj strukturi i jedinstvenim sigastim formacijama. Naime, ima puno stalagmita i stalaktita. Njezine živopisne stijene oblikovane su kroz tisućljeća i podsjećuju na poznate oblike, jedno od njih podsjeća na kosti toranju Pizi. U jami se posjeće 5 dvorana i silaze se do podzemnog jezera na dubini od 60 metara. Došli smo do prostora gdje ću vam pokazati vrlo interesantnu siguran stalagmit koji kad osvijetimo, evo vidite, vidimo tu pravu boju siga u jami. Znači, ta voda koja vani prolazi kroz zemlju, ona se obogaćuje sa
ugljični dioksida i biva kisela. Kada ta voda dođe na svod jame, na plafon u dvorane, onda taj CO2 koji u vodi, u toj kapljici vode i CO2 koji se inače nalazi u zraku jame, nisu u istom pritisku, znači različitih pritiska, i su toga iz vode, iz te kapljice vode, izlazi CO2 van. Automatski taj otopljeni vaprenac, otopljeni kamen, on se taloži u obliku stalaktita i stalagmita u jami. Znači, kod kapanja, onda se oslobađa stalagmit dole, kore stalaktita. Evo, sad ćemo vidjeti jedan stalagmit, u kojem još uvijek ima tog minerala koji daje taj crveni ton, taj, znači, kalcit je bijele boje, potpuno bijele, ali tu imamo taj zbog željeznog oksida koji je prisutan u teranosi, to ima taj crveni ton. Još neki drugi minerala. Evo, potpuno crveni, oranž. A u zadnjoj prostori na dnu jame posebna atrakcija su endemične vrste koje ovdje žive, poput čovječe ribice, koje dodatno obogaćuju ovo već spektakularno iskustvo. I tako imamo tu ponor koji ide dole 66 metara u dubinu do podzemnih jezera. Upravo tim podzemnim vodama, poreštine, sve jame koje imaju podzemnu vodu su u stvari na neki način staništa čovječe ribice. I kad su velike kiše, dešava se jedna pojava, a to je da vode od velikog pritiska, oni izbacuju vodu u more i sad tom vodom ulaze i ta podzemna fauna, rakovi i čovječe ribice ulaze u more. Tako danas imamo jedan projekat, radimo jedan projekat, dobili smo od županije i od ministarstva projekat da bi te čovječe ribice koje inače bivaju izbačene u more, da bi ih prihvatili i sad radimo jednu karantenu za njih u jami Bardine koje će biti kasnije predstavljene u znanstvene i popularne svrhe. Ova je jama obavezna destinacija ako se nalazite u Istri. Vrlo je posjećena sa više od 500 posjetitelja dnevno. Ova je jama jako lijepa. Posjetio sam puno jama do sada, no ova me se posebno dojmila i zbog velikog broja stalaktita. Saznao sam za ovu jamu sasvim slučajno jer sam prolazio ovuda, te sam je odlučio posjetiti. U sklopu jame Baredine uređena je galerija u kojoj posjetitelji mogu saznati o geologiji, speleologiji i paleontologiji, upoznati se sa najzanimljivijim speleološkim objektima Istre Hrvatske, otkriti neobičnu podzemnu faunu, te vidjeti prapovijesne tragove boravka naših predaka u podzemlju. Pred malonogometašima Rijeke nakon osvajanja druge lige, sezona u najboljem hrvatskom društvu. Bila je stvarno duga pauza, 5 mjeseci, ali dobro, jedva smo svi čekali da počne ove pripreme, da počne ova sezona. Ušli smo u prvu ligu, to što smo svi očekivali, što smo tražili od uprave do nas, do sponzora, do cijelog grada. Tako da, kažem, jedva čekam da sve to počne. Počelo danas sa prvim treningom, pripremama. Zbog svjetskog prvenstva u futsalu, prvenstvo kreće tek u drugoj polovici listopada, no klub nije mirovao između dvije sezone. Stvarno preduga pauza, dosta smo se svi zaželjeli. Evo, u prijelaznom roku doveli smo 4 pojačanja, mislim u pravom smislu te riječi, 4 reprezentativca, 3 Slovenije, 1 Srbije, tako da su s nama Žiga Čeh, Teo Turk, Max Vesel i Đorđe Rosić. S takvim pojačanjima Rijeka ne misli biti samo sudionik u najvišem rangu natjecanja. Ambicije su stvarno, trebaju biti velike, moramo ih imati. Mislim da je uprava sa svoje strane napravila stvarno sve da mi razmišljamo samo o parketu, o treninzima, utakmicama i pobjedama. Tako da na to ćemo se fokusirati, ićemo iz utakmice u utakmicu i želja je da evo, na dvorana mladosti bude neosvojiva tvrđava. Posljednje pojačanje u redovima Rijeke je trofejni slovenski reprezentativac sa čak 56 nastupa za slovensku reprezentaciju. Jako mi je drago što sam došao ovdje u Rijeku. Već prošle godine kad smo igrali prijateljsku utakmicu s Tobusom na kraju sezone, njihove sezone, šta se vidjelo da je to jedan jako lijep projekt, da ima klub visoke ambicije. Mislim da su se tako ponašali u ovom prijelaznom razdoblju i nadam se da ćemo mi igrači koji smo sad došli pomoći ovim igračima što su stvorili ovu lijepu priču i da ćemo napraviti još nešto više na nekom još malo više nivou što prva liga sigurno je. Iskusio je Žiga atmosferu dvorane mladosti kada je sa svojim klubom Dobovcem igrao prijateljsku utakmicu protiv Rijeke. Da, s obzirom da je to bio nekakva prijateljska utakmica, neka proslava naslova druge lige,
i da se okupilo toliko ljudi, mogu očekivati da će doći na, barem na prve utakmice, još nešto više ljudi, i onda bi bilo stvarno gušt igrati i da ćemo mi to odmah vratiti i da to ide jedno s drugom. Sada već domaći Slovenac koji je prošle godine dizao publiku na noge priželjkuje punu dvoranu na Trsatu. Mislim da će i dvorana Mladosti biti puna svaku utakmicu našu i da će naš biti naš peti igrač, tako da kažem, ja stvarno jedva čekam da od tih, ajmo reći 15 utakmica, da igramo pred punima tribinama, da bude 3000 ljudi, 4000 ljudi, koliko dvorana može primiti, jer svima nama je gušt igrati pred punom dvoranom. Pred igračima je sada najteži dio sezone, pripreme na kojima će skupljati snagu za ono što ih čeka. Kombinirat će treninge na vojnom igralištu s 3. majem, ali treba će im, jer u ovako izjednačenoj ligi neće biti lake utakmice. Pa stvarno je teško to, to je kao rulet neki, ima 5, 6, 7 klubova koji stvarno pretendiraju na prvo mjesto. Mislim da je liga jako kvalitetna, jako izjednačena, da je tu puno nekih klubova koji ima slične ambicije kao Rijeka, tako da sigurno da je teško sad nešto najaviti ili sad ciljati na tačno jedno mjesto, jer sigurno je na 6, 7, 8 klubova ima iste ambicije. Prvi cilj je plasirati se u play-off, a onda je sve moguće. Ajmo reći, moje osnovno mislim da polufinale, finale bi trebao biti neki cilj nas svih, jer stvarno imamo dobre igrače, kvalitetne igrače, igrače sa puno iskustva, međunarodnih, tako da moramo o tom cilju ići, a šta će na kraju teren pokazati, utakmice vidjećemo. Rijeka će svoje ambicije testirati već u pripremnom periodu kada će ih i Riječani moći vidjeti na djelu. Prvo imamo naš turnir krajem 9. mjeseca gdje ćemo ugostiti prvake BiH Hercegovinu, gdje ćemo ugostiti također prvake Srbije Fon Banjica te poljskog prvoligaša Bohniju. To će biti jedan dobar test za nas da vidimo gdje smo u ovom trenutku, što još trebamo, na čemu trebamo raditi. Pozivam sve ljubitelje malog nogometa, futsala, da dođu svaku našu domaću utakmicu, počevši od pripremnog turnira kraja 9. mjeseca, gdje dolazi prvak Bosne, prvak Srbije i ekipa iz Poljske. Tako da već tamo pokažemo ostatku drugim ekipom u Hrvatskoj da će biti kod nas dvorana do zadnje šibice puna. Osim zvučnih pojačanja, trener će imati i mlade snage u kadru. Klub čine mladi igrači, koliko se na njih računa, tako da oni su naša budućnost, imamo perspektivne igrače i sigurno ćemo gledati da njima dajemo šta više šansi. Osim pripremnog turnira, Rijeka će na domaćem terenu igrati s aktualnim prvakom Dinamom 5. listopada, a prvenstvo otvara gostovanjem u Puli 18. listopada. Slobodan Grubor više nije trener Orijenta. Nakon lošeg starta prvenstva, jednog osvojenog boda u 3 utakmice i spadanja u pretkolu kupa, došlo je do sporazumnog raskida ugovora. Grubor je bio trener Orijenta 10 mjeseci, vodio 24 utakmice te ostvario 4 pobjede, 8 poraza i 12 puta je podijelio bodove. U subotnjoj utakmici koju Orijent igra s Dugopoljem, momčad će voditi dosadašnji pomoćni trener Andrej Udović.